Mani, mani za bolje. Već smo dali mani, mani, da ne dođe. Da. Sada dok se diže, jer je mani već mi skučio. Ovo što je ima. Evo se radite i dan. Sada da će sve, sve. Dobar dan, ja sam Manuel Brumnić, ja sam zamjenik rukovoditelja javnih parkirališta i premještanja vozila. Ovaj projekt je prednost što omogućuje vertikalna parkirna mjesta. Znači na bilo kojoj lokaciji u gradu možemo od dva mjesta napraviti minimalno 8, 10 pa čak do 16 mjesta. Koliko će koštati? Cijena je oko 510 tisuća eura. Za projekt? Za tri. Dobro. Za tri, znači za 30 parkirnih mjesta. A koliko će koštati građene parking? Građene će parking koštati koliko je sve ostalo u prvoj zoni, a to je 1 euro sat, po ljeti 1,60. Kad počinjemo sa radom? Tehnički pregled je četvrtak, nadamo se da ćemo u besplatni promo neki rad pustiti krajem drugog tjedna, evo, kad omogućimo otvaranje gradilišta dok riješimo ove kanale popratno. Hvala najljepša. Tu je mjesta. Parica skenira. Tu da su se ispisala registracija.